Za današnju epizodu o mirovinskim fondovima posjetit ćemo ljude kojima se mirovina približila. Oni danas slave 31. godišnjicu mature. Dobro večer. Recite mi, kaj je ovo, ženski razred? Isključivo vidim. Polu muški. Polu muški, imamo jednu ženu. Dobro, koja je to škola? Znači, mi smo elektrotehnička škola. A, elektrotehnička. Od vas četiri, od vas četiri tu. Ko je bio najveći štreber? On. Čekaj, ajmo još jedno. Ko je bio najveći štreber? On. Dobro, ko je bio najzgodniji? On. Naš četiri. On. Denis. A ko je sad najzgodniji? Denis. Ovo je otišao na push pauzu. Ko je najpametniji bio? Ti se pravili pametni. Gle, kad dođeš na godišnjicu mature, pogotovo 30. odnosno 31. onda je to onak malo šok, jel? Ali ono, odmah prepoznaš te ljude, koliko god drugačije izgledaju, ono, oči su im, te reš, odmah skužiš ko je ko i vrte se u glavi anegdote i dogodovštine brojne, ono, stvarno je bilo dobro. No kad pređeš 50-u, ni mirovina više nije tako daleko. Kad razmišljam o mirovini, osjećam se ovako. Zbog čega? Žalostan čovjek, mrgut, male mirovine. Kad pomislim na mirovinu, mislim da bi ovo moglo biti skroz okej. Ako cijelo vrijeme radiš kaj voliš, jel? A onda kad dođeš u mirovinu, onda se valjda sretan s nečim kaj si napravio u životu. Ne? I uživaš dalje. U mirovinu će se dobro provesti. Na tržnici, sakupljajući sa Denisom, mojim kumom, neke ostatke ili nešto ćemo naći. Iznos mirovine trenutno koji ljudi ostvaruju posle svog radnog vijeka je premali. Shvatio sam to prije, pa mislim da neću živjeti od mirovine, tako da... Ali je, mali je, mali. Da, živimo u vrijeme kada se strepi od iznosa mirovine, jer svi želimo ugodan život jednom kada odemo u penziju. Ali prošlo je vrijeme skrivanja novca za crne dane, ispod brašna ili iza mrtve prirode. Danas postoje i druge opcije. Kako najpametnije do ugodne mirovine? Što bi mi preporučili od cjelokupne ponude u Hrvatskoj? Pa dolazak do mirovine je put koji počinje zapravo od malih nogu. I ako imate tu sreću da vam netko na početku vašeg radnog vijeka vam pokaže i da neki primjer da bi kako bi trebalo štedjeti, to bi bilo najbolje. Dakle, što prije krenuti štedjeti. U Hrvatskoj imamo niz, nakon mirovinske reforme, niz mogućnosti. Dakle, imamo prvi, drugi i treći stup. Podsjetimo se, čim se zaposlite i svoje bruto plaće izdvajate. 15% za prvi mirovinski stup koji je međugeneracijska solidarnost, 5% za drugi mirovinski stup koji je vaša osobna štednja za mirovinu i postoji treći stup koji je dobrovoljan i u njemu štedite koliko želite. Jako puno ovisi zapravo o tom trećem stupu. Treći stup je dobrovoljni i zapravo se svi trebamo naviknuti da na vrijeme što je god moguće prije dobrovoljno štedimo. Dobro, ali s obzirom na moju dob, što bi ja sa 51 godinom, koji bi iznos bio najmanje mogući za ulaganje i što bi ja trebao napraviti? Pa sa 51 godinom još uvijek imate dobre šanse da imate dobru mirovinu zapravo. Jel? Nije kasno? Nije kasno, nikako nije kasno. Pretpostavimo, dosta ljudi puši. Pretpostavimo da se dnevno odreknete kutije cigareta. Ak je prosječna cijena kutije cigareta 25 kuna recimo, to vam je 750 kuna mjesečno. Plus poticajna sredstva od države, 750 kuna svake godine, plus nekakav prinos od otprilike 4% godišnje koji je u prosjeku nekakav prinos koji ostvaruju mirovinski fondovi. Za 15 godina, dakle sa 66 godina bi imali 200.000 kuna na računu, što vam osigurava 10 godina mirovine iz dobrovoljnog stupa, dakle treća mirovina, ne ni prva, druga i još treća od 1600 kuna svaki mjesec. Na redovnu mirovinu? Na redovnu mirovinu. Dobro, nije loše. Pa nije loše, samo treba krenuti na vrijeme, još uvijek nije kasno. Obično, a kada je kasno?
A dosta je kasno kad već dođete 5 godina do mirovine, onda je već kasno, sa 60 godina je kasno. Kod nas se ljudi u pravilu bude negdje sa 50, 55 godina se ljudi bude, počnu razmišljati, aha, mirovina je blizu, trebao bi početi štedjeti nešto i gledati oko toga. I to je zadnji, sa 50 godina mislim da je zadnji trenutak da se počne ovoga ozbiljno štedjeti. Znači, ako si želite izračunati koliko vam je štednje još potrebno, morat ćete posjetiti dva kalkulatora. Prvi, faza akumulacije, to jest koliko ćete sakupiti štednjom u trećem stupu, saznaćete na stranicama jednog od 4 mirovinska fonda, a na stranicama odabranog mirovinskog osiguravajućeg društva koje će vam isplaćivati mirovinu, saznaćete njen iznos. A osim online kalkulatora, možete osobno navratiti na još jedno mjesto. REGOS kao institucija koja se bavi našim članstvom u mirovinskim fondovima je napravio mirovinski informacijski centar u svakom od većih hrvatskih gradova. Dakle, svaki hrvatski građanin može tamo otići bez obzira na predznanje, bez obzira na razinu obrazovanja i tamo pogledati i zatražiti sve detalje oko svoje mirovine. I on mora besplatno dobiti pravnu pomoć i informaciju oko svoje mirovine i koji mu je najbolji način da ode u mirovinu. Čekajte, to ja mogu zatražiti već sada sa 51 godinom ili baš trebam čekati neposredno prije mirovine? Za sada, što se tiče mirovinskog informacijskog centra, moguće je otići i sada, dakle danas. Dakle, znači, vi sa 51... bilo tko od naših gledatelja kojeg to sad zanima, može ustati svog trosjeda i pravac... Pravac MIC. MIC, dobro, to ću zapamtiti. Navodno je prinos u našim fondovima oko 5%. Kakva je situacija sa stranim mirovinskim fondovima? Jesu mi tu ispred njih, ispod njih? To je jedno jako dobro pitanje. Kad se sagledaju srednje europske zemlje, mi smo tu daleko ispred. Hrvatska ima, kad se uzme, dakle, ovih 10 zemalja koji su tu u našem okruženju, skroz gore do Baltika, Hrvatska ima najviši prinos u posljednjih 8 godina koje smo gledali. Kad se zbroji prosječno, Hrvatska ima prinos negdje oko 5,5%, ovi svi ostali su ispod. Najbliži je oko 5. Pa ja bih rekao da se radi o tome da postoji kod nas jedna duga tradicija. 20 godina mirovinskih fondova nije kratko. Akumulacija je jako velika i oni već imaju jedno jako dobro iskustvo u upravljanju tim financijama, imaju dobrog regulatora i nadzornika i u tom kontekstu ovoga ostvaruju dosta dobre rezultate. Mirovinski fondovi postoje već 20 godina. Ako je to tako dobro kao što mi mnogi oko mene govore, zašto naši umirovljenici danas ne žive bolje? Zašto se to ne osjeti? To je jedno zanimljivo pitanje. Dakle, morate imati dugo razdoblje akumulacije. Nažalost, današnji ljudi koji idu u mirovinu, ako idu iz drugog stupa, su štedjeli 20 godina. Za jednu ozbiljnu akumulaciju potrebno je štediti barem 30 godina. I u prvom, i u drugom, i u trećem stupu. Tako da tu imamo tu jedan mali raskorak, to se zove ono tranzicija u kojoj ćemo zapravo vi i ja kad ćemo odlaziti u mirovinu za 15 godina zapravo vidjeti najbolje benefite od sva tri stupa koja će zapravo omogućiti pristojniju mirovinu. A nismo zaboravili ni naše slavljenike. Što njih muči? Kakav će utjecaj imati euro na naše buduće mirovine? Euro će imati jako dobar utjecaj na naše buduće mirovine, budući da će Hrvatska postati dio najbogatijeg i najvećeg valutnog područja na svijetu. Rizici će biti puno manji za naše mirovinske fondove, neće više biti troškova konverzije i u tom segmentu se mogu očekivati sigurno bolje mirovine u budućnosti. Pitao bih da li radi uvođenja eura možemo imati manje mirovine? Uvođenjem eura mirovine će ostati iste, one će se samo konvertirati sa fiksnim tečajem i u tom kontekstu neće biti nikakve razlike u vrijednosti mirovina koje su bile u eurima prije uvođenja eura i u trenutku uvođenja eura. Dakle, promjene neće biti. I za kraj jedan primjer što bi svi mi mogli napraviti za sebe. Kamo sreće da sam ja bio pametan kao Vatroslav. Vatroslave, da li istina ono što se priča po gradu da ti uplaćuješ mirovinsko od maltene prvog radnog dana? Istina, Gobi, evo, prvi radni mjesec kad sam se zaposlio, moja pokojna baka tada je imala nekakvu viziju, savjetovala me korektno u tom trenutku i ja ti od 2003. godine do danas redovito uplaćujem AZ dobrovoljni treći stup. Dobro, šta ti rekla baka? Pa pokušala mi je skrenuti pažnju na to da je život nepredvidiv, da karijera koliko god traje, da traje nekakvom trenutku i da treba imati daleko sežno već nekakvu ideju gdje se vidimo u budućnosti. Koliko god mi tad, ko vrlo mladoj osobi, to nije imao... Koliko si imao godina?
22. Dakle, to mi nije imalo smisla uopće u tom trenutku, ali rekao je, gledaj, sad ne razmišljaš o tome, ali ćeš se naći u situaciji za 20 i plus godina kad ćeš imati svoju obitelj, bit će ti žao da nisi iskoristio taj vremenski period uplata koje ti sad ništa ne znači, a u nekom trenutku u budućnosti će ti značiti puno više nego što to možeš sad razumjeti. Čak što više, ona je napravila dakle inicijativu da je prvu uplatu napravila ona, i onda mi je to nekako, znaš, bio motivator, jer sam se zaposlio, rekao, pa neće baka valjda plaćat sad umjesto mene, možeš biti frajer i možeš ti to plaćat sam. Jesi smije znat koliko plaćaš? Je, ja uplaćam 450 kuna mjesečno i to je nekakav kontinuitet, to je nekakav dio troška koji ja mjesečno uopće više ne računam na njega, ali lijepo gledaj tu sumu kako raste iz godine u godinu. Baka Vera, hvala ti na izuzetno dobrom savjetu. Thanks. Moja poruka za kraj bi bila ta da svi trebaju što je god moguće više štedjeti za mirovinu i početi što ranije štedjeti za mirovinu. Ako imate treći stup, povećajte uplate u treći stup, ako ga nemate, pokušajte si ga otvoriti i početi štedjeti, na taj način si osigurati dostojanstvenu i mirnu mirovinu.